Postoji jedan točan trenutak. Trenutak koji nitko ne snima, koji nitko ne prepričava. Trenutak toliko tih da prođe nezapaženo čak i od onoga tko ga proživljava. To je trenutak kad prestaneš davati. Ne iz sebičnosti, ne iz ljutnje, iz iscrpljenosti. Iscrpljenosti toliko stare, toliko duboke, da se više ne manifestira kao umor. Manifestira se kao praznina. Kao onaj čudan osjećaj kad gledaš telefon kako zvoni i ne osjećaš ništa. Ni obavezu, ni krivnju, ni želju da odgovoriš. Ništa. I upravo tu, u tom ništavilu, nešto radikalno počinje. Ono što ćeš danas čuti nije klinički savjet, već uranjanje u filozofsku mudrost Carla Junga. Govorit ćemo o psihiji iz perspektive duha, ne iz ordinacije. I upozoravam te, ako tražiš jeftinu utjehu, zatvori sada. Ono što slijedi najprije će gorjeti, a tek onda graditi iznova. Carl Jung je promatrao fenomen koji moderna psihijatrija još uvijek odbija pravilno imenovati. Primijetio je da pojedinci, kad dosegnu određeni prag zasićenja u odnosima, prestaju funkcionirati prema uobičajenim društvenim kodovima. Ne zato što su bili slomljeni, nego zato što je nešto u njima, nešto starije od njihove svjesne volje, pokrenulo protokol samospašavanja. Protokol koji je Jung nazivao okretanje prema jastvu. I to okretanje ne nalikuje ničemu što su te naučili. To nije prosvjetljenje. To nije radosno otkriće. To je umor koji postaje lucidnost. To je tijelo koje kaže, prije nego što glava uopće shvati, dosta sam krvario za ljude koji nikad nisu primijetili ranu. Tijelo je znalo. Ti još nisi. U hrvatskom društvu postoji jedna specifična dinamika, koja odzvanja s onim što je Jung identificirao u europskim kulturama. Kod nas se vrednuje žrtva za druge. Veliča se onaj tko se daje do kraja, za obitelj, za prijatelje, za kolektiv. Biti dostupan znači biti dobar čovjek. Reći ne znači biti sumnjiv. I ti si godinama igrao tu igru. Odgovarao na poruke u 2 ujutro. Slušao iste žalopojke u krug, a da nikad nisi zatražio da netko posluša tvoje. Nosio terete koji nisu bili tvoji, jer su te naučili da je upravo to ono što dobar čovjek radi. Upijao si tuđu nesreću poput spužve bačene u ocean potreba, a nitko te nikad nije pitao je li spužva žedna. I jednog dana spužva se osušila. Ali razumjeti tu bol intelektualno nije dovoljno. Znati da si bio iskorištavan ne deinstalira automatski program koji te nastavlja iscrpljivati. Dok tvoja energetska struktura ostaje otvorena, praznina će nastaviti crpiti ono što ti je preostalo. Postoji specifičan redoslijed za zatvaranje tog curenja. Proces energetske higijene strukturiran na temelju studija Helene Blavatsky o energetskim barijerama. Nazivam ga AVE metoda. Taktička struktura od 7 minuta dnevno, stvorena upravo za odbijanje tog relacijskog vampirizma i povratak tvoje biološke suverenosti. Ako želiš pristupiti tom specifičnom alatu, dostupan je u prvom prihvaćenom komentaru. Koristi ga ako ima smisla za tvoj trenutni proces. Ali prije nego što tamo stigneš, moraš točno razumjeti protiv čega se boriš. Nastavimo. Tog dana nisi donio svjesnu odluku. Jednostavno si prestao trčati prema drugima, prestao ispunjavati tišine, prestao se činiti neophodnim da bi opravdao vlastito postojanje. I tada se nešto zastrašujuće dogodilo. Telefon je prestao zvoniti. Ne za nekoliko mjeseci, za nekoliko tjedana, ponekad za nekoliko dana. I ta brzina kojom se tišina nastanila, otkrila ti je istinu koju si dugo slutio, ali je nisi usudio formulirati. Većina ljudi oko tebe nije bila tu za tebe. Bili su tu za ono što si im davao boli. Znam, ali ostani sa mnom jer upravo od te boli sve počinje iznova. Jung je opisao koncept koji je nazivao persona. I persona u njegovu sustavu nije jednostavno maska. To je lik koji si gradio, sloj po sloj, godinu za godinom da bi bio prihvaćen od vanjskog svijeta. To je osmijeh koji stavljaš kad si iscrpljen. To je dostupnost koju simuliraš kad si na rubu sloma. To je da koje izgovaraš kad svaka stanica tvog tijela vrišti ne. Persona je tvoj scenski kostim i nosio si ga toliko dugo da si povjerovao da ti je to koža.
Zamisli glumca koji igra istu ulogu 30 godina. Svake večeri, isti tekst, iste geste, isti aplauzi. I jedne večeri se popne na pozornicu, otvori usta i ništa ne izlazi. Ne radi se o zaboravu, ne o rupi u sjećanju. Cijeli njegov organizam odbija izgovoriti još jednu jedinu repliku. Jer ispod lika postojao je netko. I taj netko bio je ignoriran toliko dugo da je na kraju preuzeo kontrolu silom. To je tvoje povlačenje iz društva. To je pravi ti koji čupa kostim lažnog tebe i kaže: sada ja govorim. Samo što kad pravi ti progovori, nitko oko tebe ne prepoznaje tvoj glas. I to je cijena autentičnosti. Cijena koju većina ljudi nije spremna platiti. Tvoj glas se promijenio, njihova gluhoća nije. Ako ovo što ti govorim rezonira s nečim što nosiš dugo, pretplati se sada. Jer ono što slijedi objasnit će ti točno zašto je tvoj organizam donio tu odluku umjesto tebe. Jung je postavljao jedno destabilizirajuće pitanje svojim analizandima: tko si ti kad te nitko ne gleda? Netko bi htio biti. Tko si ti konkretno kad ne postoji nijedan vanjski pogled koji te definira? Većina ljudi ne može odgovoriti na to pitanje, ne zato što su glupi, nego zato što nikad nisu bili sami dovoljno dugo da to otkriju. Njihov cijeli identitet izgrađen je u reakciji na druge. Duhoviti su jer se netko smije. Pametni su jer netko odobrava. Dobri su jer netko ima potrebu za njima. Ukloni druge i ne ostaje ništa. Ništa. I upravo taj strah od ništavila tjera ljude da održavaju veze koje ih iscrpljuju, prijateljstva koja ih prazne, odnose koji ih umanjuju. Jer čak i odnos koji te uništava daje ti barem jedno odraz. I odraz, čak i iskrivljen, čak i otrovan, čini se boljim od potpunog odsustva ogledala. Ti si izabrao odsustvo ogledala i zato te se boje. Praznina ih paralizira. Ti u njoj živiš. Netko tko može postojati bez vanjskog odraza posjeduje nešto što oni nemaju. Unutarnju supstancu, tlo pod nogama koje ne ovisi ni o kome. I ta supstanca se kod tebe nije izgradila u udobnosti. Izgradila se u trošenju. U godinama kad si davao bez brojanja, kad si nosio bez žalbe, kad si primao udarce bez uzvraćanja. Tvoja samoća nije relacijski neuspjeh. To je rezultat procesa individuacije koji je Jung smatrao najvažnijim poslom koji ljudsko biće može obaviti tijekom svog života. Individuacija nije postati pustinjak, nije mrziti ljude. To je proces kojim pojedinac prestaje definirati sebe kroz kolektiv i počinje se definirati kroz vlastito unutarnje iskustvo. I taj proces zahtijeva obavezno fazu povlačenja. Ne povlačenje iz bijega, povlačenje iz sazrijevanja. Poput zrna koje mora biti zakopano u tamu da bi proklijalo. Ako iskopavaš zrno prerano, ubijaš ga. Ako ga ostaviš u tami potrebno vrijeme, postaje nešto što nisi mogao ni zamisliti gledajući ga u njegovom izvornom obliku. Tvoja sadašnja tama, tvoja tišina, tvoje odsustvo intenzivnog društvenog života, to je crna zemlja u kojoj klijaš. A ljudi koji ti govore da bi trebao više izlaziti, vidjeti ljude, promijeniti atmosferu, ti ljudi te, a da to ne znaju, mole da iskopaš zrno prije nego što je pustilo korijenje. Neki savjeti su sabotaže prerušene u nježnost. Postoji fenomen koji je Jung opisao i koji nitko ne spominje u uobičajenim raspravama o samoći. Nazivao ga je enantiodromija, grčka riječ koja označava preokret suprotnosti. I to je možda najmoćniji koncept u cijeloj njegovoj psihologiji. Enantiodromija je princip prema kojem sve što je dovedeno do krajnosti prelazi u svoju suprotnost. Velikodušnost dovedena do ekstrema postaje samouništenje. I kompulzivna društvenost, nošena izvan svojih prirodnih granica, preokrenula se u visceralni poriv za samoćom. Upravo to ti se dogodilo. Toliko si davao, toliko bio prisutan, toliko upijao potrebe drugih, da je tvoj psihički organizam izvršio potpuni zaokret. Iz dana u dan, ono što te društveno hranilo, počelo te trovati. Razgovori koji su te stimulirali, postali su iscrpljujući. Večeri koje su ti pričinjavale zadovoljstvo, postale su nepodnošljive. Ljudi koje si volio posjećivati, postali su buka. To nije kriza duha.
To nije poremećaj. To je enantiodromija. To je tvoj organizam koji ispravlja silom neravnotežu koju tvoja svjesna volja odbijala ispraviti. I taj mehanizam, vidiš, zastrašujuće je inteligentan. Ne traži tvoje dopuštenje. Ne pregovara. Ne objašnjava ti što radi. Djeluje. I ti se jednog jutra zatekneš kako otkazuješ sve planove bez razloga, gasiš te telefon bez vidljivog povoda, biraš tišinu prazne sobe umjesto ičijeg društva. Nisi ti taj koji ne funkcionira. Ti si taj koji se rekalibrira. Tvoj instinkt je presudio. Tvoj razum slijedi. Rekalibracija u Jungovu rječniku znači povratak centru koji si izgubio raspršujući se u očekivanjima drugih. Taj centar, on ga je nazivao jastvo. Ne jastvo s malim jaj. Jastvo s velikim jaj. Intimna jezgra tvoje psihe, ona koja je postojala prije nego što te svijet počeo oblikovati prema svojoj slici. Pronaći jastvo znači pronaći jedinu stvar koja ti uistinu pripada. A da bi je pronašao, najprije moraš izgubiti sve ono što ti nikad nije pripadalo. Uključujući ljude. Pogotovo ljude. Jer većina veza za koje si mislio da su autentične bile, su zapravo produžeci tvoje persone. Nisi bio prijatelj s tim ljudima. Tvoja maska bila je prijatelj s njihovim maskama. I kad si počeo skidati njihove maske više nisu imale sugovornika. Pa su otišli. Ne zato što više nisi vrijedan, nego zato što nikad nisu imali pristup onome što zaista vrijediš. Poznavali su tvoju personu. Nikad nisu upoznali tvoje jastvo. I to je najbolnija spoznaja u cijelom procesu. Otkriti da ljudi za koje si mislio da su ti bliski nikad nisu poznavali tebe, nego lik. Lik koji si sam izgradio da bi im ugodio. I sada kad se taj lik raspada, gledatelji napuštaju dvoranu. Ali prazna dvorana, paradoksalno, upravo je ono što te oslobađa. Jer u praznoj dvorani konačno možeš čuti vlastiti glas bez iskrivljujućeg odjeka publike. Jung je pisao u jednoj od svojih manje citiranih korespondencija da najveća samoća nije biti sam. Najveća samoća, govorio je, jest biti okružen ljudima koji vide samo tvoju sjenu, a nikad tvoje svjetlo. Tu samoću si proživljavao godinama. Okružen, ali nevidljiv. Prisutan, ali nikad viđen. Dostupan, ali nikad primljen. I ta samoća usred drugih, beskrajno je okrutnija od fizičke samoće. Može se umrijeti od žeđi usred oceana. Fizička samoća barem poštena je. Ne pretvara se da je nešto drugo. Ne daje ti lažnu nadu da ćeš biti viđen samo da te potom razočara. Naga je, sirova, bez maske. I zato ti u nekom trenutku tišina tvoje sobe boli manje od žamora stola za kojim te zapravo nitko ne sluša. To nije mizantropija, to je lucidnost. Sada razgovarajmo o nečemu o čemu se nitko ne usudi otvoreno govoriti. Zašto ljudi tako burno reagiraju kad se netko povuče? Zašto se tvoja obitelj brine? Zašto tvoji bivši prijatelji govore o tebi u tvojoj odsutnosti? Zašto ta latentna agresija prema onome tko bira tišinu? Odgovor je brutalno geometričan. Postao si ogledalo. Ne ogledalo koje odražava njihov izgled, nego ogledalo koje odražava njihovu ovisnost. Svaki put kad te vide kako postojiš sam, a da se ne raspadaš, nešto u njima podrhtava. Ne na površini, u dubini. U onom dijelu psihe gdje prebivaju istine koje odbijamo gledati. I istina koju im pokazuješ, jednostavno postojeći u svom suverenitetu, jest ova: oni ne bi mogli učiniti ono što ti činiš. Ni vikend, ni 3 dana. Ni jedno jedino veče bez ljudskog kontakta. Njihova unutarnja građevina, cijela izgrađena na vanjskoj validaciji, srušila bi se pri prvoj produženoj tišini i umjesto da se suoče s tom istinom, radije te patologiziraju. Udobnije je, brže je i dopušta im da nastave vjerovati da je njihov način života ispravan, zdrav, normalan. Njihov sud te štiti od njih. Ali ti znaš nešto što oni ne znaju. Znaš da iza društvene fasade, iza ceremonijanih osmijeha, iza razgovora koji se vrte u krug 15 godina, nema gotovo ničega. Punjenje vremena, ubijeno vrijeme, kolektivna anestezija prerušena u druženje. I bilo ti je dosta.
ne iz prezira, iz zasićenosti, što je radikalno različito. Prezir sudi s visine, zasićenost konstatira iznutra. Nisi iznad drugih. Jednostavno si dosegnuo granicu onoga što tvoj organizam može apsorbirati. Činjenica da si toliko dao prije nego što si stao nije znak slabosti. To je dokaz da si od početka posjedovao relacijski kapacitet koji većina nema. Nisi netko tko bježi od veza. Ti si netko tko ih je uzeo toliko ozbiljno da se u njima izgorjelo. Razlika je ključna. Pustinjak iz rane bježi od ljudi iz straha od dodira. Pustinjak iz zasićenosti bio je dotaknut 1000 puta i jednostavno je dosegnuo prag na kojem dodir više ne hrani. Jedan izbjegava radi zaštite, drugi se povlači iz mudrosti. Jung je govorio da autentično povlačenje nikad ne dolazi iz straha. Dolazi iz inverzne punine. Pojedinac je toliko integrirao relacijsko iskustvo da ga više ne treba ponavljati da bi ga razumio. Završio je knjigu, a ponovno je čitati ne donosi mu ništa novo. Završio si knjigu, a ljudi oko tebe traže da je čitaš iznova i iznova, jer su oni još na prvom poglavlju. Ali pazi, ne želim da upadneš u suptilnu zamku. Ovaj proces ne čini te nekim superiornijim. Čini te nekim drugačijim u određenom trenutku svog puta. I ta različitost nije status. To je faza. Nužna, bolna, ponekad brutalna, ali privremena u svom najoštrinijem obliku. Ono što je Jung primijetio jest da su pojedinci koji su prolazili tu fazu bez bijega, bez anesteziranja, bez povratka u stado, iz straha od nelagode, ti pojedinci dosezali nešto radikalno novo. Nisu postajali trajni usamljenici. Postajali su bića sposobna birati svoje veze umjesto da ih podnose. Podnositi vezu znači ostati s nekim jer te alternativa plaši. Izabrati vezu znači ostati s nekim jer njegova prisutnost dodaje nešto što tvoja samoća ne može proizvesti. Prva dinamika je zatvor, druga je vrt. I da bi došao do vrta, moraš najprije proći pustinju. Nema prečaca, nema čarobne tehnike, nema knjige samopomoći koja ti može preskočiti taj korak. Pustinja je obavezan prolaz. I pustinja u tvom slučaju ima vrlo konkretan oblik. To su nedjelje poslije podne kad je tišina tvog stana toliko gusta da je gotovo čuješ kako zuji. To su jutra kad se budiš bez jedne jedine poruke na telefonu i kad se na nekoliko sekundi pitaš postojiš li još za nekoga. Ti trenuci nisu neuspjesi, to su kovačnice. Kovačnice u kojima se kali nešto što društveno zasićeni ljudi nikad neće posjedovati. Sposobnost postojanja bez vanjske potvrde. Sposobnost proizvodnje vlastitog smisla bez prosjačenja od tuđih pogleda. Unutarnja čvrstina koja ne ovisi ni o čijem odobrenju. I ta čvrstina jednom kad je stečena, apsolutno sve mijenja u tvom načinu postojanja u svijetu. Rijetke osobe koje ćeš nakon tog prolaska pustiti u svoj život neće biti izabrane po defaultu, iz navike, iz straha od samoće ili društvenog pritiska. Bit će izabrane jer njihova prisutnost dodaje dubinu postojanju koje je već potpuno. To je jedini oblik veze koji zaslužuje naziv veza. Sve ostalo je punjenje prerušeno u odnos. I zato, upravo zato, naslov ovog videa kaže pazi na onoga tko nema prijatelje. Jer onaj tko je prošao ovaj proces, tko je preživio raspad svoje persone, tko je dotaknuo svoje jastvo u najtišoj tišini, ta osoba je postala nešto što kolektiv ne može ni kontrolirati, ni manipulirati, ni zastrašiti. Više ne treba ništa izvana. I u svijetu izgrađenom na uzajamnoj ovisnosti, na kompulzivnoj potrebi za validacijom, netko tko ni o čemu ne ovisi, najopasnija je stvar koja postoji. S onim tko nema što izgubiti ne pregovara se. Ne možeš manipulirati nekog tko ništa ne traži. Ne možeš prijetiti nekom čije je težište unutra. Tu osobu društvo ne razumije. Bivši prijatelji je ne prepoznaju. Obitelj je promatra s mješavinom zbunjenosti i difuznog straha. Jer ona odašilje nešto neobično, nešto mirno, nešto gusto, nešto što ništa ne traži i što, upravo zato što ništa ne traži, zapovjedu poštovanje, gotovo nevoljko. Jung je primijetio da ti pojedinci razvijaju ono što je nazivao prirodnim psihičkim gravitetom.
Ljudi su kružili oko njih ne razumijevajući zašto. Ne zato što su bili karizmatični u konvencionalnom smislu, nego zato što su posjedovali nešto rijetko, prisutnost koja ne bježi, prisutnost kojoj ne treba ispunjavati tišine, prisutnost koja ostaje stabilna kad svi oko nje paničare, prisutnost koja kaže bez riječi, ovdje sam jer biram biti ovdje, ne jer se bojim biti drugdje. I tu kvalitetu prisutnosti stječeš jedino prolazeći kroz odsutnost. To je središnji paradoks cijelog procesa. Da bi naučio biti istinski prisutan s nekim, najprije moraš naučiti biti istinski prisutan sa samim sobom. A prisutan sa samim sobom učiš biti samo u radikalnoj tišini nebježeće samoće. Nebježeća samoća. Zapamti taj izraz. To nije samoća koju trpiš čekajući da prođe. To je samoća u kojoj prebivamo prihvaćajući da nas transformira. Prva je čekaonica, druga je radionica. I u toj radionici nešto se neprekidno izrađuje. Nešto što ne možeš vidjeti, ne možeš dodirnuti, ne možeš izmjeriti, ali osjećaš u kralježnici kad ujutro ustaneš. Unutarnja vertikala. Os. Centar koji više ne ovisi ni o čemu izvanjskom da bi stajao uspravno. Taj centar Jung ga je nazivao ostvareno jastvo i smatrao je njegovu pojavu krajnjim ostvarenjem ljudskog postojanja. Ne uspjeh, ne priznanje. Jastvo. I jastvo se otkriva jedino u povlačenju. Nikad u buci, nikad u gomili. Jedino u onoj tišini od koje većina bježi. Samo što ta tišina nije požar. To je kovačnica. Postoji nešto što ti nitko ne kaže dok prolaziš ovaj proces. Nešto što čak ni ljudi koji te podržavaju ne razumiju. Nešto skriveno ispod dobronamjernih savjeta. Ispod onih brinemo se za tebe. Ispod onih možda bi trebao s nekim razgovarati. To nešto je duboki razlog zašto te tvoje povlačenje ponekad noću toliko plaši. Nije sama samoća ono što zastrašuje, nego ono što samoća otkriva. I ono što otkriva, ako ostaneš dovoljno dugo bez bijega, istina je koju svi oko tebe imaju interes da nikad ne otkriješ. Jer ta istina, jednom viđena, ne može se odvidjeti. I mijenja sve. Mijenja tvoj stav prema drugima. Mijenja tvoje kriterije. Mijenja tvoje zahtjeve. Mijenja način na koji ulaziš u prostoriju, kako gledaš nekoga, kako odlučuješ tko zaslužuje tvoje vrijeme, a tko ne. I ta istina je ovo, nikad nisi trebao druge onoliko koliko si mislio. To je sustav koji te uvjerio da ti trebaju. I to uvjerenje nije bila ljubav, bio je to uvjetovanje. Od djetinjstva, od prvih školskih dvorišta, od prvih trenutaka kad je biti sam značilo biti kažnjen, u tvoju psihu je utiskata jednadžba, samoća jednako opasnost. I vjerovao si u to. Toliko jako, toliko dugo, da si cijeli život izgradio oko tog uvjerenja. I sad kad je tišina tu, sad kad te je dostigla unatoč svim tvojim naporima da je izbjegneš, otkrio si da ne ubija. Ne ubija, rasvjetljuje. I ono što rasvjetljuje jest točan opseg onoga što si dao ljudima koji ti nikad nisu uzvratili jednako. Opseg izgubljenog vremena. Opseg rasipane energije. Opseg tihe izdaje samoga sebe prema samome sebi, godinu za godinom, u ime pripadanja koje to nikad nije bilo. To je ovo najteži trenutak procesa. Ne samoća, lucidnost. Lucidnost je teža od odsutnosti. Prava ljubav, u smislu u kojem ju je Jung razumijevao, ne rađa se iz potrebe. Rađa se iz punine. Dva puna bića koja se susretnu i koja, upravo zato što su puna, mogu dijeliti bez da se isprazne. Mogu davati bez da se izgube. Mogu biti zajedno bez da se jedno u drugom rastope. Takva veza je izvanredno rijetka i nemoguća za svakog tko najprije nije obavio usamljenički posao ispunjavanja sebe vlastitom supstancom. Ti, povlačeći se, odbijaš sudjelovati u zajedničkoj praznini i zato te osuđuju. Jer odbiti sudjelovanje u kolektivnoj praznini, u društvu izgrađenom na uzajamnoj zabavi, čin je simboličkog nasilja koji drugi osjećaju, ali ne mogu imenovati. Ti jednostavno postojiš u svojoj gustoći i tvoja gustoća razotrkiva njihovu lakoću. To je sve.
I to je dovoljno da te proglase problematičnim. Sad ću te nešto pitati i volio bih da iskreno odgovoriš, pa makar samo sebi, koliko dugo osjećaš da svijet oko tebe funkcionira na frekvenciji koja više nije tvoja? Koliko puta si se smiješio u društvu, istovremeno osjećajući duboko u utrobi da te sve to više ne hrani? Ostavi mi komentar i reci mi koliko si dugo nosio personu prije nego što je počela pucati. To mi pomaže razumjeti što trebam donijeti u sljedećim videima. Pojedinci koji su preživjeli povlačenje razvili su jednu vrlo specifičnu kvalitetu. Jung ju je opisivao kao emocionalnu transparentnost, ne ranjivost, ne izloženu krhkost, transparentnost. Što to konkretno znači? Znači da su prestali glumiti, da je svaka riječ koju su izgovorili točno odgovarala onome što su mislili, da su im lice, glas, tijelo sve govorili istu stvar u istom trenutku, više raskoraka, više maski, više persone. I ta transparentnost, paradoksalno, nije ih činila slabima. Činila ih je apsolutno napadivima. Jer ne možeš destabilizirati nekoga tko ništa ne skriva. Ne možeš koristiti protiv nekoga ono što otvoreno prihvaća. Ne možeš manipulirati nekoga čiji su unutarnji i vanjski svijet savršeno usklađeni. To je ta razina koju malo tko podnosi. Ne razina tvrdoće, razina koherentnosti. Razina na kojoj postaješ toliko usklađen sa samim sobom da te obično trenje s vanjskim svijetom više ne pomiče. I da bi dosegnuo tu razinu, morao si proći zonu u kojoj te svi napuštaju, gdje tišina zamjenjuje buku, gdje ti ogledalo vraća samo tvoju vlastitu sliku, bez filtera, bez publike, bez aplauza. Teško je, sporo je, često nezahvalno, ali s druge strane postoji nešto što riječi nisu dovoljne opisati. Postoji ti. Cjelovit, koherentan, nastanjen, suveran. I ta verzija tebe više se ne boji odsutnosti prijatelja, jer zna s izvjesnošću koja više ne koleblje da je jedina veza koja zaista vrijedi ona koju održavaš sa vlastitom dubinom. I da sve ostale veze, prave, rijetke, dragocjene, mogu nastati samo iz te dubine. Ako si donio odluku da prijeđeš ovaj prag, ali osjećaš da te krivnja ili sustav pokušavaju povući natrag, trebaš strukturalnu obranu da održiš ono što si upravo odlučio. HVCM metoda je upravo to. Taktički put od 7 minuta dnevno za održavanje tvoje psihe oklopljenom protiv relacijske ekstrakcije. To nije teorija. To je izravna praksa temeljena na studijama Helene Blavatsky o energetskim barijerama. Specifičan alat za odbijanje intimnog vampirizma i održavanje tvoje biološke suverenosti. Potpuni pristup je u prvom prihvaćenom komentaru. Koristi ga u svoju korist. Ako je ono što si danas čuo probudilo nešto u tebi, ako poznaješ nekoga tko se upravo bori sa svojom samoćom, pošalji mu ovaj video. Ne da bi mu objašnjavao. Samo da zna da se ne raspada. Gradi se. Preživio si odsutnost svih. Ničija prisutnost te više nikad ne može dotaknuti na isti način.